kad govorimo o najvećoj dioptriji koju možemo skinuti sa laserom, tu treba znati da u stvari postavljanje nekakvih rekorda u ovome nije nikakav primarni cilj. Najveća dioptrija koju smo mi u našoj kući radili, mislim negdje -17, ali to u praksi je izuzetno rijetko, jer tu se mora u stvari pogoditi da pacijent ima dobru, kvalitetnu rožnicu, da je uopće moguće postići takvu korekciju, ali tu treba znati u stvari da se podešavanjem određenih parametara za vrijeme laserske korekcije, u stvari mi nemamo neka posebna ograničenja za skidanje dioptrije ili u visini dioptrije. Međutim, upitni su konačni rezultati kvalitete vida. I obično ti pacijenti imaju, znači kad govorimo o tim ekstremnim, recimo -15 ili tako nekim dioptrijama, one su rješive i laserskom korekcijom, ali u današnje vrijeme postoji drugi načini kako se može riješiti takva dioptrija, tako da treba dobro prosuditi i vidjeti u stvari što je najbolje za tog pacijenta. Ono što mogu naglasiti i reći recimo da dioptrija od -10, 11, pa čak i do -12 u većini slučajeva se mogu vrlo uspješno riješiti sa laserom, što je recimo nekoć bilo kao siva zona granica koja se možda nije rješavala laserom, danas se može reći da je to potpuno sigurno. Više od toga ipak spada u domenu pojedinačnog slučaja gdje se mora točno ocijeniti. To vrijedi za minus dioptrije. A kod plus dioptrija situacija je obrnuta. Kod plus dioptrija u stvari puno zahtjevnija za lasersku korekciju od minus dioptrije. I kod plus dioptrija mi možemo maksimalno sigurno skinuti dioptriju negdje do +4, možda najviše +5, zavise od zakrivljenosti rožnice. Veće dioptrije koje su iznad 6, 7 su dvojbene i nesigurne za lasersku korekciju, a više od toga se u pravilu i ne radi laserom, nego već se koriste druge metode.